Danas ovde u Srpskoj kući u Čikagu razgovaramo sa gospođom Vesnom Noble, generalnim sekretarom muzeja Sveti Sava. Ispravite me ukoliko sam neku grešku. Nije generalni, nego sekretar. Povod zašto smo danas ovde jeste činjenica da Srpska kuća, legat koju su srpskoj zajednici ostavili oficiri koji su posle Drugog svjetskog rata došli da žive u Čikagu, već 3 godine stoji zatvorena i srpska zajednica kojoj je ona namenjena nije u stanju i nije u prilici da je koristi. Zašto je to tako, Vesna? Pa, nažalost, ima puno razloga. Ne znam odakle da počnem da vam pričam šta se dešavalo, istorija ove zgrade i ljudi koji su je vodili, odnosno održavali, dok je predsednik Drašković, koji je bio doživotni predsednik do svoje smrti 1982. godine, on je se brinuo o ovoj kući i sve je funkcionisalo. Posle njegove smrti ljudi su ili umirali, pošto su to već bili stariji ljudi, i izgubila se ta finansijska pomoć i podrška. Ali nekako smo uspevali da održavamo, da plaćamo sve račune i da nekako plivamo, da onako malo nosi iznad vode. A za jednog trenutka nije bila ideja, namera da se ova kuća izražava od delatnosti kojima bi se bavila, od organizacije događaja, koncerta, izložbi, još nekog sadržaja koji bi... Jeste, to nam je bila ideja. Međutim, šta se dešava u srpskoj zajednici? I ova lokacija gde se mi trenutno nalazimo, to je nekada bila lokacija gde nije bilo toliko prometna, nije bilo toliko puno građana koji su živjeli na ovoj lokaciji. I samim tim bilo je mnogo više parking mesta i ljudi su mogli da se parkiraju. Sada je to postao problem sa parkingom. Kad smo pravili bilo kakve manifestacije, ljudi nemaju gde da parkiraju. Neki zbog toga neće ni da dođu, a ovi koji dođu ili zakasne na predstave ili stalno se žale, nemamo gde da parkiramo, pa smo mi pokušali da napravimo i neki parking kao valet parking, pa smo imali čoveka koji je parkirao i uspeo da parkira na ovom našem malom prostoru 30-ak automobila, ali to nije bilo dovoljno. Znači, ova zgrada je napravljena namenski, kad je izgrađena, za rezidenciju. I ona je bila rezidencija jednog trgovca koji je radio za poznatu firmu ovde, Marshall Fields and Company. I on je 1952. godine prodao kuću. Kuća je sagrađena 1905. a on je 1952. prodao nama. I od tada smo mi na ovoj lokaciji. Međutim, ova zgrada nije namenjena za javno održavanje bilo čega, zato što država Illinois ima određene zakone, odnosno zahteve za bilo koju zgradu gde se javno ljudi okupljaju. Izvinjavam se, zar nisu prethodno ove zgrade održavane? Jesu, samo u to vreme kad je to održavano za vreme doktora Draškovića i kasnije posle njegove smrti do, ja mislim, sad ću samo da vidim koje godine, ja mislim, da. Mi smo bili organizacija Privatan klub, to se ovde zove 501c7. To je dezignacija. Sada smo 501c3, što znači u prevodu da smo neprofitna organizacija i otvorena za javna okupljanja. A pre toga nismo bili otvorene za javna okupljanja, nego smo bili privatna organizacija, što je u prevodu značilo da moramo da plaćamo taksu. Ok, s obzirom da se sad organizacija koja može da organizuje događaje, zašto ih nema? Zato što država Illinois kaže da biste imali javno okupljanja, vi morate da imate morate da imate sve što je potrebno da bi ovde mogli da dođu ljudi koji ne mogu normalno da se kreću, znači u kolicima. Da bi bilo prilagođeno nameni ono što je arhitektonska firma uradila, znači oni su radili kompletnu analizu i rekli su nam da nam treba oko $500,000 da se popravi i da se uradi sve što treba da se uradi. Da li je istina da je grupa ljudi Srba srpskoj komunitije ovdje u Čikagu, koji se bave tim poslovima građevinskim i da su oni vršili procenu i da je procenjena vrednost bila znatno manja, oko $50,000. Da bi se, kažem, zgrada upodobila onome što grad Čikago i država Illinois i od nje traži. Znate šta, to je nemoguće uraditi procenu, mora da uradi neko ko se time profesionalno bavi i ne može da se radi procena na dobrovoljnoj bazi. Jer pre svega ne znamo da li su ljudi stvarno spremni da urade nešto na dobrovoljnoj bazi ili ne. Jer to je na rečima je jedno, na delima je drugo. Imamo informaciju da se grupa preduzetnika na čelu sa gospodinom Radovanovićem, koji je bio i u odboru Srpske kuće, da je bila vrlo zainteresovana da praktično podeli taj posao i da oni to urade pro bono. Dakle, ne bude nikakvih troškova da se zgrada prilagodi nameni. Ja ne znam da vam kažem da li je bilo gde naša zajednica uspela nešto da uradi na takvoj dobrovoljnoj bazi. Pa da li pokušati, priznaćete? Pa ne radi se o pokušaju, znate, jer ovo je otišlo i suviše daleko, da su ti ljudi došli kad smo mi od njih tražili pomoć, da su se oni tada javili, onda bi bilo možda i vremena da se nešto uradi. To se pojavilo kao opcija posle naše odluke da prodamo, znači kad je gospodin Radovanović, koga ste sad pomenuli, moram da vas ispravim, on nije nikada bio u upravi, on je bio samo član jednog komiteta koje smo mi imenovali da pronađe novu lokaciju i on je bio taj koji je bio za to da se zgrada proda i da se relocira na drugu lokaciju. Što je bila ideja sadašnje uprave? Ne, nije uopšte... Ne, nije to bila ideja uprave. Naša ideja je bila da sačuvamo ovu zgradu. Zato smo kad smo došli, kad je zgrada bila u, kad je hipoteka ili kad smo trebali da izgubimo zgradu na foreclosure, znači to se desilo 2011. godine i mi smo tada uspeli da sakupimo novac da bismo zgradu izvadili iz tog procesa i da bismo onda... Možete mi objasniti samo koji je to proces i koja je to situacija bila? Rekli ste da je zgrada bila pred zatvaranjem, pretpostavljam da je bilo u nekakvim dugovima. Jeste, jeste. Koliko su bili ti dugovi? Pa dugovi su bili... Mi smo, prethodna uprava je pozajmila, na čelu sa gospodinom Bilo Petrovićem, oni su pozajmili $250,000 da bi se vršile određene popravke na ovoj zgradi. U ovom periodu? 2005. je uzet zajam. Taj dug se povećao s obzirom da smo mi morali da platimo troškove foreclosure procesa, odnosno tog procesa hipoteke, pošto su i troškove njihovog advokata i troškove našeg advokata. I troškove suda. Postupak je pokrenula, pretpostavljam, kuća koja je umeđu vremena otkupila dugove. Tako je. I mi smo platili sve te troškove, koji su bili negde otprilike, svi ti sudski troškovi i advokatski troškovi su bili negde oko 40.000. Znači, naš dug se sa 250 povećao na 300.000. Ili 290, tako. Znači, sad smo imali još dodatnih 50.000 više duga, i mi smo morali taj novac da nađemo samo od privatnih lica, jer nijedna banka neće da ti pozajmi novac kad si pod hipotekom. Kad više nismo imali mogućnosti da plaćamo, taj line of credit je morao da se plaća, odnosno da se otplaćuje interes samo. E sad, samo interes, a ne glavnica. I sad u jednom trenutku banka je rekla, više ne možete da nam plaćate samo interes, morate da počnete da otplaćujete glavnicu. Koliko je glavnica bilo u tom trenutku? 250.000 i mi nismo imali para da plaćamo glavnicu. I u tom trenutku je gospodin Bilo Petrović pokušao da proda zgradu i ja mislim da je on je bio sprečen od strane jedne gospođe koja je bila dugogodišnji stari član od samog početka osnivanja ove organizacije i ona je tužila i sprečila tu prodaju. Govorimo o godini koji? 2008. ja mislim. Dug je ostao? Dug je ostao. Banka je, pošto nismo mogli da plaćamo dug, onda je banka taj naš dug prodala. To se u Americi tako radi. Oni su to prodali jednoj organizaciji koja kupuje takve dugove i oni su vrlo brzo tražili su od nas da im pokažemo budžet i biznis plan i tako dalje, što mi naravno nismo mogli jer nemamo za budžet i za biznis plan ti moraš da imaš sredstva na koje možeš redovno da računaš, a mi to nikad nismo imali, mi nikad nismo znali kad ćemo zaraditi, koliko će zarada da bude na osnovu programa koje smo imali. Moram da se prekinem, kako je moguće da u gradu i u državi u kojoj se procenjuje da ima preko 200 ili 300.000 Srba, a nije moguće skupiti sredstva za takvu jednu stvar, da se plaćaju tekući troškovi, znači da se plaćaju porezi i eventualno popravke u zemlji. Pa znate šta, ja mislim da je to problem sa većinom naših organizacija, i crkava i organizacija. Mnogo bogatih ljudi iz Srba u Čikagu, niko nije bio zainteresovan da nam pomogne i da pozajmi novac čak ni pod većom kamatom, jer smo mi u tom trenutku ponudili 10% na savet našeg advokata koji je rekao, kaže, jedini način da se pare brzo nađu je da ponudite veću kamatu i da kažete... 10% zvuči za naša kamata. Mislim, u tom iznosu. U iznosu 10%? Da. Pa ne, to uopšte nije zelenaška kamata. To je kad ste u... Kredit karte vam naplaćuju 20, 18, 23. Razumete? Rešenje je pronađeno zahvaljujući našem advokatu koji se angažovao da nađe ljude koji će da pozajme novac i da zgrada može da izađe iz foreclosure, odnosno da mi budemo ponovo vlasnici zgrade i da nam to da vreme da vidimo šta ćemo da uradimo i šta možemo da uradimo i na koji način da spasemo zgradu, da je ne bismo prodali pod prinudom i pod jako niskom cenom. I ko su bili ti ljudi koji je vaš advokat našao? Pa to su bili ljudi koji nisu imali veze sa srpskom zajednicom. To su bili ljudi koji su imali veze sa srpskom zajednicom, kao što sam ja, gospodin Srđan Trivković, on je bio tada naš član uprave, gospodin Žika Pavlović, Keti Fenslo. To su ljudi iz uprave? Jeste, to su bili ljudi iz uprave i imali smo dodatne investitore koji su pozajmili 100.000, koji su bili poznanici ili biznis partneri. Koliko je ukupan iznos? 300.000. Pod kojim uslovima je taj novac pozajmljen? Kako mislite? Pa pod kojim uslovima, da li je postojao neki interes, da li je postojala neka kamata kada ste taj novac? Pa ja sam malo čas rekao 10%. 10%? Znači svi vi koji ste sedeli u upravi i koji ste dali novac, svi ste izvukli 10%? Svako je dobio, nismo izvukli, nego je svako dobio 10% na to što je pozajmio, da. Mi smo odlučili da se borimo i da vidimo da li ćemo uspeti da se izborimo, da li ćemo uspeti da sačuvamo zgradu, da li ćemo uspeti da sačuvamo tu zgradu i da kupimo još vremena sa time što ćemo da uzmemo kredit opet od banke, što smo uspeli da dobijemo kredit od banke, ali to su sve krediti koji se daju na određeno vreme. Znači, bio je 350.000 ili 360, sad nisam tačno sigurna. I tim kreditom ste isplatili sve poverioce? Jest, isplaćeni su svi poverioci i opet nam ništa... Sa interesom koji je umeđu vremenu? Pa naravno. Pitanje, koliko ste vi pozajmili? Pa mislim, nije tajna, ja sam originalno pozajmila 50.000, kao i svi drugi. Jel tako je bilo, trebalo je da bude 6 investitora koji će pozajmiti po 50.000. Međutim, jedan od investitora nije mogao da pozajmi 50 i onda je ostalo da fali 25 i onda smo rekli, ok, šta ćemo sad da radimo, gde da nađemo 25, ajde daj vadi koliko ko može. Tako da smo... I kad ste uzeli kredit, koliko ste na tu cifru od 50.000, koliko ste dobili nazad? Pitam vas konkretno vas. To je matematika koja mislim da je totalno nebitna za ovu našu priču sada. A mislite da je to sukob interesa s obzirom da sedite u upravi? Ne, ne mislim da je sukob interesa. Pozajmljujete novac pod određenim kamatnim osnovima? Ne, zašto vi mislite da je to sukob interesa?